Predsjedniče, evo, zvanično sad znamo da vašara u Puračiću najstarije tradicionalne manifestacije ove godine neće biti. Recite mi šta je ono sve što je uradila mjesna zajednica u okviru svojih nadležnosti? Evo, vi ste pokušavali, upućivali ste niza zahtjeva nadležnim institucijama, također ste nedavno uputili i saopćenje za javnost u kojim ste obavijestili javnost šta ste sve poduzeli ispred vijeća mjesne zajednice. Međutim, odgovor je jasan nadležni službi da vaše neće biti. Pa baš tako. Vijeće mjesne zajednice je se stvarno potrudilo da pomenuti vašar bude organizovan iz razloga što i uža i šira javno znaju o kojem kapacitetu i o čemu se radi, tako da je za vijeće mjesne zajednice stvarno taj vašar jedan od značajnijih manifestacija, mislim ne značajniji nego najznačajnija manifestacija u mjesnoj zajednici Puračić. I evo, znači, nakon druge godine, evo opet smo dobili negativan odgovor, znači nismo dobili saglasnost za organizaciju vašera. Vijeće mjesne zajednice je uz niz sastanaka, što u kriznom štabu Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona, znači održano sa ministrom Božom Jurićem, gdje smo u više navrata razgovarali ukoliko možemo organizovati vašer, na koji način možemo organizovati vašer. Moja pitanja su uvijek bila jasna, znači uvijek sam tražio zašto pomenute druge manifestacije, zašto smo ljeto koje smo imali za nas imali brojne druge manifestacije gdje je skupljalo se više hiljada ljudi i gdje sam ja tad morao kao predsjednik vijeća mjesne zajednice Puraš da preuzme sve korake, da pokušam na sve načine da pomenuti vašer bude organizovan, međutim, jedan sastanak, drugi sastanak, treći radni sastanak, ali evo, znači nakon tog trećeg radnog sastanka smo znači dobili informacije da je epidemiološka situacija na Tuzlanskom kantonu pogoršana, da je sve više broja zaraženi, tako da ministarstvo je tad dalo svoje jasno mišljenje da pomenuta manifestacija u onom obimu koji, kako pamtimo, Purački vašar, ne može biti organizovana. Šta da vam kažem, nakon dvije godine počne čovjek razmišljati da li će pomenuta manifestacija doći u pitanje, ali evo, u razgovoru sa općinskim načelnikom Edinom Delićem, znači jedno od narednih sjednica vijeća, uputit ćemo zahtjev da Purački vašar se uvrsti od manifestacije od opštinskog značaja. Razlog zašto ćemo to uraditi, samo da osiguramo organizaciju vašara u mjesnoj zajednici Purački, evo, pandemija nas je sad spriječila, ali moramo računati da sutra se ne desi nešto drugo, da ne bude nekih novih namjera, tako da mi Purački vašar moramo da osiguramo. Ne smijemo mi nikad i niko da dopustimo da ta manifestacija ode u zaborav i da se desi da neko pokuša bilo šta da radi vašno. Znači, vašar mora biti u mjesnoj zajednici Purašić, vašar će se nastaviti organizovati. Situacija, evo, i svjedoci smo i u svijetu da su brojne druge manifestacije puno većih obima otkazivane, tako da i u buduće, znači, vijeće mjesne zajednice će sve svoje aktivnosti usmjeriti ka tome da taj vašer očuva na način, evo, i sad bliži nam se taj oktobar, evo, vijeće mjesne zajednice će jako i dan zasjest i pokuša da organizuje nešto simbolično, da li okrugli sto na temu očuvanje tradicije Puračkog vašera, kao i pomenuti zahtjev prema vijeću opštine Lukovac, kao što sam vam i rekao. Mnogo je komentara u posljednje vrijeme, a vezano upravo za održavanje ove manifestacije, tipa mogle su se održavati druge manifestacije. Da li se moglo pokušati nešto možda na nižem nivou, znamo koliko ova manifestacija okuplja i građane, možda neki manji kao vašer, da li je tu moglo se organizovati? Pa znate kako, to sam rekao u prvobitnom izlaganju. Da se organizuje nešto minijaturno je jako teško. Vidite, ja sam u protekla dva mjeseca pa sigurno dobio poziv od 200 ljudi, 200 izlagača na pomenutom vašaru i plus ostali vijećnici u vijeću mjesne zajednice, znači sigurno da su i oni dobili određen broj poziva. Tako da kad uzmete na koji način, kako odabrati, koga odabrati da bude tu. Mislim, bilo je tu varijanti, puno im se to razmišljalo, ali
Jednostavno, Puraški vašar se ljudi spremaju. Imamo mi puno izlagača iz Purašića. Evo mi da napravimo tu neku skraćenu verziju. Samo da pobrojimo one ljude koji iz Purašića dobotu, evo, koji imaju svoj CIPS, mjesto stanovanja u mjesnoj zajednici Purašića. Ja garantujem da bi mi napunili od Banje do spomenika, sigurno da bi napunili taj prostor samo izlagačima koji su iz mjesne zajednice Purašića. Tako da, uz više navrata smo razmišljali, ali vjerujte da je to jako teško i zato smo odlučili, evo, i ministarstvo je na kraju kazalo svoje, tako da vjerujte da je jako teška odluka. Jako teška odluka i mene kao predsjednika vijeća, gdje sam, evo, ovaj prvi vašer u nekoj organizaciji mjesne zajednice na kojim sam ja čelu, i vjerujte, puno su to teške odluke koje se donose. I puno je pritiska i uže i šire javnosti, vjerujte, mislim, valja s ljudima živjeti, ljudi žive od tog vašera. I onda kad se desi ovakva situacija, teško je te ljude pogledati u oči, teško je izaći, ali trudim se da im objasnim iz kojeg razloga. Znači, ja sam čovjek koji je radio na tom vašeru, koji je zarađivao egzistenciju na tom vašeru. I ja znam šta znači taj vašer.